U Slunju na Trgu Zrinskih i Frankopana održana je 8. slunjska večer bečarca. Organizator i domaćin KUD Korana Slunj već 8. godinu zaredom uspješno organizira izvođenje duhovitih napjeva bečarca, kojeg je UNESCO upisao u popis nematerijalne kulturne baštine. Ovogodišnji izvođači na slunjskoj večeri bečarca bili su KUD Lađevčani Lađevac, KUD Izvor Rakovica, ženska pjevačka skupina KUD-a Graničar Cvitović, muška pjevačka skupina KUD-a Sveti Mihovil Nikšić, muška pjevačka skupina KUD-a Cetingradska tamburica Cetingrad, grupa Akord Cetingrad, kulturno-umjetnička udruga Gacka Ličko Lešće, muška pjevačka skupina KUD-a Dangubice Kuterevo i grupa Oldtimeri. Evo, još jednom sve vas lijepo pozdravljam i želim ugodan boravak večeras ovdje u gradu. Hvala lijepa. Led će probit znanci naši stari, cetingradski grmati bečari. Cetingradski bečari. Ko je bečar pozna se po licu, ko je bečar pozna se po licu, voli piju, a još više piću, voli piju, a još više piću. Sljedeći natjecatelji stoje iza mene, a osnovani su, kako su u prijavnici napisali, s brda s dola. Drage Slunjanke i Slunjani, poštovani gosti, gledatelji i slušatelji, pozdravimo još jednim pjeskom naše goste iz Ravne Slavonije, mušku pjevačku skupinu Faši iz Novih Perkovaca. Muška pjevačka skupina Divanđije Svilaj i KUD Perkovčani Novi Perkovci s muškom pjevačkom skupinom Faši i ženskom pjevačkom skupinom bili su gosti večeri bečarca. Danas će ovdje tradicionalno nastupiti kao ženska pjevačka skupina Cvitovčanke, a žare i pale od prve večeri slunjskog bečarca. Dolazi nam družina vesela, Divanđije iz Svilaja sela. Bože, u srce dira Dangubica kad bečarac svira. Tešku zadaću kao stručni žiri imao je profesor Joško Čaleta. Dame i gospodo, i ove godine s nama doktor znanosti Joško Čaleta. Thank you.
Ja mislim, bez pjeskometra da ste svi čuli ko je bio najglasniji. Pa će ove godine nagradu publike dobiti muška pjevačka skupina Kuda, Dangubice Kuterevo. A najbolji tekst ove godine Cvitovčanke Cvitović. Najbolji scenski nastup na osim večerima Slunjskog bečarca ove godine osvaja Kulturno-umjetnička udruga Gradska Ličko Lešće. Jesak molim za njih. Gledajte osmijehe samo. Osma po redu smotra bečarca u Slunju, kao i uvijek je bila vrhunski organizirana. Mene je dopala jedna vrlo nezahvalna uloga stručnog procjenjivača najboljeg nastupa i stvarno je bilo zahtjevno zbog toga što smo imali priličan broj izvrsnih skupina koje su večeras nastupile i koje su pokazale da taj bečar stvarno živi i da ono što je bilo, dakle, uvršteno na UNESCO-vu listu, da je zaslužilo taj epitet, znači jedne posebne nematerijalne kulturne baštine koja zaslužuje biti na takvoj listi. Nekako mi se učinilo da je nastup skupine iz Ličkog Lešća bio najkompletniji, dakle i njihovi svirači i istaknuti pjevači su to na jedan poseban način napravili i nekako moja odluka je bila da oni dobiju nagradu za taj najbolji scenski nastup, mada sam bio u velikoj dilemi, još je 4 ili 5 skupina jednako dobro nastupilo kao i oni i to nas samo navodi na to da ćemo i sljedeće godine imati prilike uživati u izvrsnim interpretacijama našeg bečarca. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam večeras prisustvovala osme večeri Slunjskog bečarca i od srca čestitam našim današnjim svim izvođačima, kako domaćim društvima iz naše Karlovačke županije, tako i svim gostima. Isto tako velike čestitke upućujem Kudu Kora na Slunj, koji su organizatori večerašnje smotre Slunjskog bečarca, a to je znak da nakon ovog velikog, dugog razdoblja od skoro godinu i pol što naša društva nisu mogla raditi zbog korone, da ipak imamo nadu i očekujemo da će uskoro to razdoblje završiti, da će sva naša društva početi ponovno organizirati svoje smotre, svoja događanja i da ćemo se ovako velikom broju moći družiti i okupljati i raditi zajedno na očuvanju naše hrvatske tradicije, odnosno tradicijske kulture. Prije nego što se odjavimo s Radio Slunja, najavit ću i tamburaški sastav koji će nas zabavljati još par sati dok se teta korona ne probudi. Jer znate i sami da noću dežura i uzima svoj danak. Evo i ovu večer, Slunjsku večer bečarca, osmu Slunjsku večer bečarca, priveli smo kraju i moram reći da sam izuzetno zadovoljna što je sve prošlo u najboljem redu. Evo ovim putem htjela bi se zahvaliti svim sudionicima koji su sudjelovali na ovoj večerašnjoj Slunjskoj večeri bečarca, posebno našim dragim gostima iz Slavonije, Kudu Perkovčan iz Novih Perkovaca i grupi Divan. Svima, naravno i ovim našim ostalim sudionicima, Kudovima. Također zahvalila bi se i našim dragim donatorima koji su nam zaista pomogli da bi mogli ovo odraditi, ovu našu osmu Slunjsku večer bečarca.